knjiga proroka Izaije, 50. do 52. poglavlje. Ovako govori gospodin. Gdje je otpusni spis vaše majke, koju sam otpustio, ili koji od mojih vjerovnika je taj kome sam vas prodao eto zbog svojih opačina sami ste se prodali i zbog vaših prijestupa otpuštena je majka vaša zbog čega kada sam došao nije bilo čovjeka zašto kada sam zvao nije bilo nikoga da se odazove zar je moja ruka prekratka da ne može iskupiti ili ja nemam snage za izbaviti? Gle, svojim prijekorom isušuje more, rijeke u pustaru pretvaram. Njihove ribe smrde jer nema vode i od žeđi ugibaju. Ja odjevam nebesa u tamu i kostrijet činim pokrivačem njihovim. Gospodin Bog dao mi je jezik učenih, da bi znao kako u pravi trenutak reći riječ umornome. On budi od jutra do jutra. On budi moje uho da sluša, kao oni koji su učeni. Gospodin Bog je otvorio moje uho i ja se nisam bunio, niti sam se odračao. Pružio sam svoja leđa onima koji su udarali. I svoje obraze onima koji su brado čupali. Nisam zaklanjao svoje lice od sramote i pljuvanja jer gospodin Bog će mi pomoći. Stoga se neću smesti. Zbog toga postavi ih svoje lice kao kremen i znam da se neću postidjeti. Blizu je onaj koji me opravdava. Tko će se sa mnom sporiti? Stanimo zajedno. Tko je moj najprijatelj? Neka mi pristupi. Evo, gospodin Bog će mi pomoći. Tko je taj koji će me osuditi? Gle, svi će oni kao halja ostarijeti, moljac će ih izjesti. Tko se među vama boji gospodina, pokorava se glasu njegova sluge, hodi u tami i nema svjetlosti. On neka se pouzda u ime gospodinovo i osloni se na Boga svojega. Evo svi vi koji oganj palite, koji se iskrama okružujete, hodajte u svjetlosti svoga ognja i u iskrama koje ste raspirili. Ovo će vam biti od moje ruke. U muci ćete ležati. 51. poglavlje Čujte me, vi koji nasljedujete pravednost, vi koji tražite gospodina, pogledajte stijenu od koje ste isječeni i otvor jame iz koje ste iskopani. Pogledajte na svoga oca Abrahama i na Saru, koja vas je rodila, jer sam samo njega pozvao i blagoslovio ga i umnožio ga, jer će gospodin utješiti Sion, utješit će sva njegova pusta mjesta i učinit će njegovu pustaru poput Edena i njegovu pustinju poput vrta gospodinova. Veselje i radost nalazit će se u njemu, zahvaljivanje i glas pjesme. Čuj me, puče moj, poslušaj me, moj narode, jer će od mene izići zakon i postavit će, ću sud svoj za svjetlo narodima. Blizu je moja pravednost, moje spasenje krenulo i mišice će moje suditi narodu. Otoci će na mene čekati i u moju će se mišicu uzdati. Podignite svoje oči prema nebesima i pogledajte dolje na zemlju jer će nebesa poput dima iščeznuti. A zemlja će kao ogrtač ostarjeti i stanovnici će njezni na isti način pomrijeti, ali moje će spasenje biti zauvijek i moja se pravednost neće ukinuti. Čujte me, vi koji poznajete pravednost, narode u čijem je srcu moj zakon, ne bojte se ljudskoga izrugivanja i ne plašite se njihovih pogrda jer će ih moljac izjesti kao ogrtač i crv će ih pojesti kao vunu. Ali moja će pravednost biti do vijeka i moje spasenje od naraštaja do naraštaja. Probudi se, probudi se, odjeni se snagom, o mišico gospodinova, ustani kao u dane pradavne za drevnih naraštaja. Nisi li ti ona koja je rasjekla Rahaba i zmaja ranila? Nisviti ona koja je more isušila, vode goleme dubine, koja je od morskih dubina putna činila da njime prođu otkupljeni? Stoga će se otkupljenici gospodinovi vratiti. I s pjesmom doći do Siona. I vječna će radost biti na glavi njihovoj, zadobit će veselje i radost, a žalost i tugovanje će umaknuti. Ja, ja sam taj koji vas tješi, tko si ti da bi se bojao čovjeka koji će umrijeti i sina čovječina koji će biti učinjen poput trave? I zaboravljaš gospodina, tvorca svojega koji je razapeo nebesa i utemeljio zemlju. I neprestano si svaki dan strijepio zbog bijesa tlačiteljeva, kao da je on spreman uništiti. Pa gdje je bijes tlačiteljeva? zasužnjeni prognanik hita kako bi bio odriješen. I da ne umre u jami i da mu kruha ne nedostaje. Ali ja sam gospodin Bog tvoj koji je razdvojio more čiji su valovi rikali. Gospodin nad vojskama ime je njegovo. Stavio sam riječi svoje u tvoja usta i zaklonio te u sjeni svoje ruke. Da mogu usaditi nebesa, i postaviti temelje zemlji i reći Sionu, ti si moj narod. Probudi se, probudi se, ustani Jeruzaleme, koji si pio iz ruke gospodinove čašu gnjeva njegova. Pio si talog iz čaše trepeta i iskapio ga. Od svih sinova koje je rodio nije bilo nikoga da ga vodi, niti od svih sinova koje je podigao ima ikoga da ga za ruku prihvati. Ovo dvoje te snašlo, tko će te požaliti? Pustoš i uništenje, i glad, i mač, po kome da te utješim? Sinovi su ti iznemogli, leže na trgovima svih ulica, kao bivol u mreži. Uli su gnjeva gospodinova, prijekora, Boga tvojega. Zato čuj sada ovo ti nevoljniče, pijani, ali ne od vina, Ovako govori gospodin Bog tvoj koji se zauzima za stvar svoga naroda. Evo iz ruke ti uzeh čašu trepeta i talog iz čaše gnjeva svojega, nećeš ga ponovno piti. Nego ću ga staviti u ruku onih koji te muče, koji tvojoj duši, rekoše, polegni da prijeđemo. Pa si svoje tijelo kao tlo polagao i kao cestu onima koji su prelazili. 52. poglavlje. Probudi se, probudi, snagom se odjeni Sione, odjeni se u svoje prekrasne halje Jeruzaleme, grade sveti, jer od sada više neće u tebe ulaziti neobrezani i nečisti. Otresi prah sa sebe, ustani i sjedni Jeruzaleme, odriješi sveze sa svoga vrata i zagnanak čeri Sionska. Jer ovako govori gospodin, prodali ste se ni za što i bit ćete bez novca otkupljeni. Jer ovako govori gospodin, moj narod je nekoć sišao u Egipat da se ondje privremeno nastani. I Asirci su ih tlačili bez razloga. A sada, što ja tu imam, govori gospodin, što je moj narod odveden ni za što? Oni koji nad njima vladaju, doveli su ih do toga da zavijaju govori gospodin, i moje se ime huli svaki dan, bez prestanka. Zato će narod moj znati moje ime, zato će u onaj dan znati da ja jesam taj koji govori, evo ja sam. Kako su krasne na gorama, noge onoga koji donosi dobre vijesti, koji objavljuje mir, koji donosi dobre vijesti o dobru, koji objavljuje spasenje, koji si onu govori, Bog tvoj vlada tvoji će stražari glas podići, jednoglasno će pjevati, jer će oko u oko vidjeti kada gospodin ponovno dovede Sion. Uzradojte se, pjevajte zajedno vi pusta mjesta Jeruzalemska, jer je gospodin utješio narod svoj, otkupio je Jeruzalem. Gospodin je ogolio svoju svetu mišicu pred očima svih naroda. I svi će krajevi zemlje vidjeti spasenje Boga našega odlazite, odlazite, iziđite odavde, ništa nečisto ne dotičite, iziđite iz nje, čisti budite, vi koji nosite posude gospodinove, jer nećete izići u žurbi, ni ići bježeći, jer će gospodin ići pred vama, Bog Izraelov bit će vaša zalaznica. Gle, sluga moj će postupati razborito, bit će uzdignut i uzveličan i vrlo uzvišen kao što mnogi bijahu zapanjeni zbog tebe, jer njegovo lice bijaše izobličeno više nego li ikojem čovjeku i njegovo obličje više nego li sinova ljudski. Tako će on poškropiti mnoge narode, kraljevi će pred njim zatisnuti svoja usta, jer će vidjeti ono što im nije bilo rečeno i razmatrati ono što nisu čuli.